Srednja strukovna škola u Šibeniku je organizator i domaćin međužupanijskog natjecanja učenika srednjih škola za zanimanje frizera. Natjecanje se sastoji od dva dijela. Jedan je teorijski, koji je upravo završio, a drugi je naravno praktični. Više o natjecanju rekla nam je profesorica i mentorica Nikolina Kimer. Danas se održava međužupanijsko natjecanje. Sastoji se od toga da, znači, rad je na lutkama. Imamo dnevnu frizuru i imamo vjenčan, a isto tako imamo i muške lutke, ulična moda, šišanje i to je to. Znači, prvi dio je teoretski dio, znači pismena provjera iz sve tri godine srednje škole. Predmeti su tehnologija frizerstva, poznavanje materijala, praktična nastava, malo dermatologije, čak i matematike i tako dalje, da ne nabrajam. Znači, jako bitno je da bude dosta dobro napisana pismena provjera, jer nosi velik dio bodova i ostatak mora biti, znači, isto tako praktični dio napravljen dosta dobro, jer se sve boduje. Nisu samo ruke u pitanju. Koliko učenika sudjeluje, iz kojih sve gradova, znate li? Imamo Makarsku, Omiš, Šibenik, isto tako Zadar, imamo Imotski, Knin, Split, sam nešto izostavila, uglavnom imamo 13 natjecatelja ženska kategorija i 2 natjecatelja muška kategorija. Nemaš veliku konkurenciju, bar ne smo tako čuli, samo vas je dvoje. Što si pripremio za danas? Znači, radimo mušku frizuru i mušku svečanu frizuru, kare. Znači, prvo radimo kare, znači to mora biti sve podignuto prema gore. A druga je muška frizura, to po slobodnom stilu mogu napraviti kako ga ja kod god, znači, to mi je drago, to mi je najdraže zapravo. Imaš li trem? Ne. Kako prošao, teorijski dio? Ne loše. Znači, očekuješ dobre rezultate? Da. Ovo je tvoje prvo natjecanje ili? Je, prvo natjecanje ikada i gdje. Imaš li tremu? Pa malo. Kako si se pripremala zapravo, što ćeš raditi danas? Radit ćemo dnevnu i svečanu frizuru, kao vjenčanu. Pripremala sam se dobro. Vježbala sam, učila sam. Možeš nam otkriti ovako neke detalje? Pa nema tu posebno detalja, samo vježba, rad i učenje i sve je to. Kako je prošao teorijski dio? Super, ja sam zadovoljna, sad ne znam kako će biti ocjenjivanje. Proglašenje pobjednika je u 13.30, a četvero najboljih po dvoje u kategoriji muške i ženske frizure osigurat će se sudjelovanja na državnom natjecanju 19. travnja u Velikoj Gorici. Koji su kriteriji za frizure? Kriteriji za frizure su bile propozicije dnevna, znači korijen, tamno smeđi, sredina crvena ili narančasta, vrhovi svijetli, blond, vjenčana, slobodan izbor, najmanje 2 boje, dužina 15 cm, ne kraće.